Šestička falanga. Ja se njega ne bojim. Ti vjeruješ da policajac u Vukovaru, Srbin, radi u policiji koji je silovao žene tamo? Svaki dan da on ima Vidite, to je to. To je demokracija u Hrvatskoj. Evo, predsjednik je Hrvatske. Diktatura je počela u žešću fazu. Imate skoro na zapsu. Ne, od toga se ne područi ljudi.